Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Pogledajmo, što ovdje piše? Sliko priče. Kako biste objasnili, što su to sliko priče? Pogledaj, od čega se jedna sliko priča sastoji? Sastoji se od teksta i od sličica. Danas ćemo čitati sliko priče Željke Horvat Vukelje. Sigurno se pitate tko je ovo? Ovo je Željka Horvat Vukelja. Ona je spisateljica za djecu i autorica sliko priča. Poslušajte sliko priču koja se zove Tri ljubavi gospođice Četke. Gospođica Četka najprije se zaljubila u gospodina Kaktusa koji je živio na prozoru. Ali on je nije ni pogledao. Bio je zaljubljen u vazu s cvijećem koja je živjela na prozoru kuće na suprotnoj strani ulice. Jedne nedjelje gospođica Četka išla je na izlet u šumu. Ondje je srela gospodina Ježa koji je imao divne, oštre bodlje. Odmah ga je zaprosila i htjela odvesti svojoj kući. Ali Jež ju je odbio. Ne bi mogao živjeti bez svoje šume i njezinih gljiva, jagoda, divljih jabuka. Jednoga dana u umivaoniku u kojoj je živjela gospođica Četka uselio se novi češalj. Dogodila se ljubav na prvi pogled. I tako već godinama Češalj i Četka žive složno u ormariću iznad umivaonika. Zaljubljeno se gledaju, pričaju i svakoga dana idu u šetnju kroz Aninu kosu. Kako ste se osjećali dok ste slušali ovu sliko priču? Što vas je iznenadilo? Je li vam ova sliko priča bila zanimljiva? Koji vam je dio bio najzanimljiviji? Vaš je zadatak sada zaustaviti video zapis i pročitati sliko priču na glas. Zaustavi video zapis i pročitaj. Bravo! Nakon čitanja postavit ću vam pitanja, a vi ćete mi odgovoriti. Sretno! Gdje je živjela gospođica Četka? Bravo! U koga je bila zaljubljena gospođica Četka? Što smo saznali na početku sliko priče? Tako je, bila je zaljubljena u kaktusa. Gdje je živio gospodin Kaktus? Bravo! Živio je na prozoru kuće na suprotnoj strani ulice. Gdje je živio gospodin Jež? Da, u šumi. Bravo, pa vi sve znate. A sada malo teža pitanja. Koga je volio gospodin Jež? Prisjeti se. Volio je gljive, tako je, jagode i divlje jabuke. Odlično. Tko se jednoga dana doselio u kupaonicu u kojoj je živjela gospođica Četka? Tako je,
doselio se češalj. Sjećate li se kakve je on bio boje? Bravo, plave boje. Što se dogodilo između češlja i gospođice Četke? Odlično. Zbog čega gospodin Kaktus i jež nisu mogli voljeti Četku? Što mislite? Što bi se dogodilo da se kaktus zaljubio u gospođicu Četku? Zašto su češalj i Četka postali ljubavni par? Bravo! Prepiši u pisanku naslov slikopriče. 3 ljubavi gospođice Četke je slikopriča koju smo pročitali. Slikopriče napisala je Željka Horvat Vukelja, a likovi koji se pojavljuju u ovoj slikopriči su gospođica Četka, kaktus, jež, češalj. Nakon što prepišeš u pisanku, napiši što si naučio ili naučila iz ove slikopriče. Zaustavi video zapis i prepiši. Pročitajte svoj odgovor. Što ste naučili iz ove slikopriče? Bravo! Uživaj u čitanju ostalih slikopriča. Nakon čitanja i ti postani pisac. Osmisli i napiši vlastitu slikopriču. Pročitaj ju naglas prijateljima iz razreda i učiteljici. Sretno! Hvala na pozornosti. Doviđenja!